Sa svojom poviješću Županjci se često znaju pohvaliti. Primjerice, da su bili graničari. Tu povijesnu činjenicu uspjeli su pretvoriti u zanimljivu kulturno-turističku priredbu pod nazivom Konjarske vatre. Kako se nekada branila granica, kako su nekada ovdašnji stanovnici zbog neposluha bili kažnjavani ili pak što se sadrži knjiga zapovjedi Babogradske kumpanije u doba Vojne krajine, posjetitelji su mogli doznati na Konjarskim vatrama. Mimohod povijesnih postrojbi također je bio dio bogatog programa. Mimohod povijesnih postrojbi bio je tek jedna od slika koja je uveličala Konjarske vatre. Sarežani, koji su inače u doba Vojne krajine zaduženi bili za red, predvodili su mimohod. Riječ je o domaćoj županjskoj postrojbi, iza njih gosti. Gradska straža iz Bakra, Šibenska gradska straža, Društvo Sveti Grgur iz Požege i Požeška gradska straža u pratnji s damama, Hrvatski sokol iz Vinkovaca i na kraju ponovno Serežani iz Županje. A kako je riječ o vojnim postrojbama, uslijedio je prijavak. Gospodine zapovjedniče, povijesna postrojba Hrvatske vojske gradska straža Bakar postrojena u vašu čast i čast grada Županje. Prijavak podnio do zapovjednik postrojbe Robert Krajinović. Zahvaljujući članovima Mrak teatra, posjetitelji su mogli na trenutak zaploviti davnim vremenom Vojne krajine i čuti zašto su ondašnji stanovnici bili kaštigovani, što su sve morali odraditi da ih ne dostigne kazna i što je značio neposluh. Dio prikaza je zapravo uzet iz sadržaja knjige zapovjedi Babogradske kompanije. Predstavljanje knjige uslijedilo je netom prije dizanja uzbune i paljenja mašala. Knjiga je, kako je istaknuto, ugledala svjetlo dana zahvaljujući zavičajnom muzeju, Filozofskom fakultetu iz Zagreba i općini Babina Greda. Posjetitelji su mogli vidjeti izložbu Hrvatska kraljica, carica Marija Terezija. Paljenje mašala i uzbuna bili su točka na i ovog bogatog programa. Napadaju i sve glasa vikali su konjanici, paleći mašale i dajući tako na znanje da je napadnuta granica i da dolaze Turci. Jedinstven je ovo povijesni prikaz u Hrvatskoj. Županjci su ponosni na svoju povijest i uprizorili su je s ciljem povijesne i turističke prezentacije.